Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, dobrodošli na Instrukcije TV. Danas ćemo se upoznati s preostalim četverokutima koje ćemo obrađivati, a to su trapez i deltoid. Vidjet ćemo kako se računa površina trapeza, potom imat ćemo zadatak za učenike i roditelje i domaća zadaća. No krenimo prvo s nekim svojstvima četverokuta i pogledajmo. Primjer 1. Koje sličnosti, a koje razlike uočavate kod sljedećih četverokuta koji su ovdje prikazani? Prvo sličnosti. Imamo tri četverokuta. Dakle, četverokut je dio ravnine omeđen sa četiri dužine. Ima četiri vrha, svaki od njih ima četiri vrha, četiri dužine, četiri kuta. Zbroj kuteva u bilo kojem četverokutu je koliko? Alfa plus beta plus gama plus delta je 360 stupnjeva. To su sličnosti. Da vidimo razlike. Ovo je raznostranični četverokut. Nijedne dvije nasuprotne stranice nisu paralelne, nisu usporedne. Čini mi se da nisu ni jednake. To je to. Ovo bi trebao biti paralelogram, bar nam je cilj bio da bude. Znači, imamo dva para paralelnih, odnosno usporednih stranica. To su ove dvije i ove dvije. A što je ovo? E, ovo je trapez. Trapez ima jedan par usporednih stranica. Dakle, dvije stranice su usporedne, a ove preostale dvije nisu. Dakle, što se tiče usporednosti, evo, ovaj usporednosti stranica. Znači, ovaj četverokut ima dva para usporednih stranica i to je paralelogram. A ovaj četverokut koji ima samo jedan par usporednih je trapez. Ovaj ovdje nema ni jedan par usporednih stranica. I u drugom primjeru upoznat ćemo se malo pobliže sa svojstvima trapeza. Imamo nacrtan trapez ABCD. Trapez je četverokut koji ima dvije usporedne stranice, a ove druge dvije nisu usporedne. Jer da su i ove dvije usporedne, onda bismo imali paralelogram. Da vidimo kako se zovu te stranice. Ove dvije usporedne, odnosno paralelne stranice, nazivaju se osnovice. I one se najčešće označe slovima A i C. Ove preostale dvije koje nisu usporedne su krakovi. I njih označimo sa B i D. Tako da lijepo ide oznaka slovima obrnuto od kazaljke na satu, što se u matematici zove pozitivan smjer. A, B, C, D. To je to. Vidimo tu nešto piše srednjica. I kao što vidimo, što mislite, što bi ovdje bila srednjica? To je ova dužina koja spaja polovišta krakova. Pitanje je kolika je njena duljina. Razmislimo, vrlo je jednostavno. Kad u školi, recimo, pišete dva testa i iz jednog dobijete tri, a iz drugog dobijete pet, kolika će vam biti zaključna ocjena? Četiri. Najvjerojatnije četiri. Zašto? Zato što radimo prosjek. Zbrojimo 3 plus 5 i podijelimo s 2. Dobit ćemo 8 kroz 2, što je 4. Ako me zanima duljina srednjice koju možemo značiti slovom S, pogledajmo. Ona je kraća od jedne osnovice, a dulja je od druge. I točno je u sredini između njih, jer, kako smo rekli, spaja polovišta krakova. Znači da je njena duljina točno prosječna duljina između A i C. Kolika je njena duljina? Zbrojimo duljine osnovica i podijelimo s 2. To je srednjica. Što se tiče kuteva, zbroj kuteva u trapezu je 360 kao u svakom četverokutu. Alfa, beta, gama, delta. No postoji još nešto, a to je da su kutovi uz isti krak, postoji neko svojstvo. Sjetimo se kuteva uz presječnicu. Zamislimo, ovo smo učili još prošle godine. Ako imamo dva paralelna pravca koji prosječemo jednim, nekim drugim pravcem, trećim zapravo većim, kakvi su ovi kutevi uz presječnicu, uz ovaj pravac? Svi su ili jednaki, jednake veličine, ili im je zbroj 180. Ako je ova ovdje kut alfa, tada je ovaj kut također alfa, a ovaj je 180 minus alfa kao i ovaj. Isto tako i ovdje. Alfa, alfa, a ova preostala dva su 180 stupnjeva minus alfa. Pogledajmo sad ovo ovdje. Ako ovdje je kut alfa, ovdje je delta. Ili idemo to gledati s ove strane. Zamislimo da smo produžili našu osnovicu C, malo ću ja samo produžiti,
i osnovicu A i krak. Imamo li dva paralelna pravca koja su presječena jednom presječnicom? Znači, svi ovi kutovi ili su jednaki ili im je zbroj 180. Znači, kut beta imam tu, imam tu, tu i tu. A kut gama je tu, tu, tu i tu. Što znači da beta plus gama, jer ako je tu beta, beta plus gama daju 180 stupnjeva. To je jedno važno svojstvo za kuteve. Beta plus gama je 180, ali isto tako i alfa plus delta je 180 stupnjeva. To je važno svojstvo kod trapeze. Evo, upoznali smo neka osnovna svojstva trapeza. Još ćemo kroz zadatke koje ćemo rješavati u nastavku se upoznati s još više svojstava. A što je to jednakokračni trapez? To bi bio trapez koji ima jednake krakove, kao što i sama riječ kaže. I u tom slučaju stranice i duljine stranica ne moramo označavati A, B, C, D, nego možemo A, B, C, opet B. To je tako najčešće, tako da se istakne da su ovi krakovi jednaki. No to nije sve, onda to povlači još neke druge stvari za sobom. Recimo, već smo rekli da općenito za svaki trapez, znači zbroj kuteva uz isti krak je uvijek, znači alfa plus delta je 180 stupnjeva. Tako je i beta i gamma. Međutim, kod trapeza imamo još nešto, a to je da su kutovi uz istu osnovicu jednaki. Alfa je jednako beta, ali također je i gamma jednak delta. I još što se tiče dijagonala. Općenito u trapezu dijagonale ne moraju biti jednake. Nacrtajte samostalno neki trapez koji nije jednakokračan, znači da su krakovi različite duljine. Povucite dijagonale, izmjerite i vidjet ćete da neće biti jednake. Ali ako imamo jednakokračni trapez i nacrtamo dijagonale, dakle dužina koja spaja nasuprotne vrhove, BD i AC. Evo ga, vrhovi AC, druga dijagonala. Te dvije dijagonale su jednake duljine. Ako ih nazovemo sa D1 i D2, možemo reći da je D1 jednako D2 i onda se općenito kod jednakokračnog trapeza zove, možemo jednostavno reći D. Općenito, ako su dijagonale različite, kod paralelograma, romba, onda ih često nazivamo ili D1, D2 ili ih nazivamo sa E i F. A upoznat ćemo se i s još jednom vrstom četverokuta, a to je deltoid. Ako ste ikad puštali zmajeve, onda možete prepoznati da zmaj ima zapravo oblik deltoida. Deltoid je četverokut koji ima ne dvije nasuprotne stranice jednake, nego dvije susjedne stranice jednake. Dva para susjednih stranica jednake duljine. Znači, ako imamo deltoid A, B, C, D, ako ovu stranicu označimo sa A, duljinu ove stranice sa B, onda i ovu stranicu također možemo označiti slovom B, a ovu sa A. Svojstvo deltoida možemo uočiti kad nacrtamo njegove dijagonale. Kakve su međusobno dijagonale? One su međusobno okomite. Sjeku se pod kutem od 90 stupnjeva. Što se tiče kuteva, kut beta je jednak kutu uz vrh D, ako ga nazovemo delta. Znači, beta jednako je delta. Možemo još zamisliti deltoid kao da smo spojili dva jednakokračna trokuta. Pogledajmo trokut. D, B, C. Zanemarimo ovo dolje. Vidimo jednakokračni trokut čiji smo krakove označili sa B. A ako zanemarimo gornji dio, vidimo trokut A, B, D. Samo što on stoji naopako od onoga kako smo mi uobičajeno naučili crtati. Osnovica mu je dužina DB, odnosno to će biti dijagonala E ovog puta, a krakove smo označili sa slovom A. Evo, to su neka osnovna svojstva deltoida. A vama sada, za samostalni rad, zadatak za učenike i roditelje sljedeći. Da navedete sličnosti i razlike kvadrata, romba i deltoida. Rečete mi o duljinama stranica, kutevi, dijagonale. Evo, te tri stvari. Vidimo se u nastavku. Dobrodošli u nastavak i odmah krećemo s prvim zadatkom.
Imamo nacrtan kvadrat, romb i deltoid. Moramo navesti neke sličnosti i razlike. Ovo je prilično općenit zadatak, pa ćemo navesti neke sličnosti i neke razlike. Krenimo s duljinama stranica. Kvadrat je četverokut koji ima sve četiri stranice jednake duljine, ali to ima i romb. Znači, tu su kvadrat i romb slični, dok deltoid nije sličan njima. On ima dvije susjedne stranice jednake duljine i druge dvije susjedne također jednake duljine. Da vidimo dalje. Što se tiče kuteva. Kutovi kvadrata su svi po 90 stupnjeva. Svi su pravi. U rombu baš i nisu. Zapravo nisu. Ako imamo kut alfa i kut beta, tada nasuprot kutu alfa je ponovo kut jednake veličine alfa i ovdje je kut beta. Ono što znamo da su alfa plus beta 180 stupnjeva. U deltoidu samo znamo da su ova dva kuta, možemo ih označiti sa recimo beta i delta, da su oni jednaki. To je to što se tiče kutova. Što se tiče dijagonala, idemo prvo duljine dijagonala. Duljine dijagonala u kvadratu imamo dvije dijagonale jednake duljine. U rombu nisu jednake duljine, također ni u deltoidu nisu jednake duljine. Jel se raspolavljaju? U kvadratu da, one se sjeku točno na pola. U rombu također, točno, znači ova kraća dijagonala sjeće ovo dulju i presjeće na dva jednako duga dijela. Također i dulja presjeća ovu kraću na dva jednaka dijela. U deltoidu, jel se dijagonale raspolavljaju? Ova nama koja je uspravno nacrtana zaista raspolavlja ovu horizontalnu na dva jednaka dijela. Ali ova horizontalna ne raspolavlja ovu na dva jednaka dijela. To je to. Kutovi između dijagonala u kvadratu 90 stupnjeva, odnosno pravi kut. U rombu pravi kut i u deltoidu također pravi kut. Evo, naveli smo neke sličnosti i neke razlike kvadrata, romba i deltoida. U drugom zadatku imamo nacrtan trapez A, B, C, D. Što trebamo izračunati? Unutarnje i vanjske kutove. Unutarnje alfa, gamma, delta i vanjske beta 1, gamma 1, delta 1. Dva kuta su poznata. Vanjski kut kod vrha A je 108 stupnjeva i unutarnji kut kod vrha B je 64 stupnja. Samo da se prisjetimo što je vanjski, što je unutarnji kut. To smo već radili kod trokuta. Znači, u trokutu imamo unutarnje kutove. Kod vrha A je alfa, kod vrha B najčešće ga nazovemo sa beta, a kod vrha C gamma. Vanjski kut kod vrha A nije ovaj kut, nego produljimo jednu stranicu, bilo koju, evo ako produžimo ovu. Vanjski kut je onaj koji s unutarnjim daje zbroj 180. Zapravo onaj koji s njim čini ispruženi kut. Njega ćemo označiti sa alfa 1. Mi smo mogli produljiti i ovu stranicu. Izbrisat ću ovo slovo A da ne smeta. Evo, mogli smo i ovu. U tom slučaju vanjski kut bi bio ovaj, alfa 1. I vidimo da su ta dva vanjska kuta jednaka. Dakle, 108 stupnjeva je vanjski kut kod vrha A, a zajedno vanjski i unutarnji čine ispruženi kut 180 stupnjeva, što znači da je alfa jednako 180 stupnjeva minus 108 stupnjeva. To moramo na pamet znati. 180 minus, ovo otprilike 110, znači to je oko 70. Malo više od 70, točno 72. Ako znamo kut alfa, znamo da je zbroj kuteva uz isti krak 180 stupnjeva, što znači da znamo i kut delta. Delta će biti 180 minus alfa. Znači minus, pa to je 108. To smo već spominjali u uvodnom dijelu, gdje smo lijepo rekli da imamo dva, ako produžimo ove naše osnovice, dobijemo dva pravca koji su presječeni s ovim krakom. Svi kutovi uz presječnicu su ili jednaki ili im je zbroj 180. Znači, jedan kut, drugi, treći, četvrti. Isto tako, 1, 2, 3, 4. Ili su jednaki ili im je zbroj 180. Onda možemo lako izračunati koliki je delta 1. Delta 1 je jednak kutu alfa i njegova mjera ili veličina je 72 stupnja.
Kod vrha B imamo unutarnji kut beta koji je, čija veličina 64 stupnja, što znači da je beta 1 180 minus 64 minus beta, znači 180 stupnjeva minus 64 stupnja, što je 116 stupnjeva je vanjski kut beta 1. Gama i gama 1 su ili jednaki ovim kutevima ili 180 minus taj kut. Gama 1 je šiljasti kut, on je jednak kutu od 64 stupnja. A tupi kut, beta 1, je jednak kutu gama. Znači da je gama jednak 116 stupnjeva. Mislim da smo izračunali sve nepoznate kuteve i to je to. Riješen drugi zadatak. A u trećem zadatku imamo jednakokračni trapez. To je trapez čija su dva kraka jednake duljine. Što je poznato? Veličina šiljastog kuta alfa jednakokračnog trapeza ABCD je 37 stupnjeva i 29 minuta. Pitanje je, kolike su veličine ostalih kutova tog trapeza? Što mi znamo kod jednakokračnog trapeza, osim da su krakovi jednaki? Mi znamo da su i kutovi jednaki. Kutovi iz iste osnovice su jednaki. Znači, alfa i beta imaju jednaku veličinu, odnosno jednaku mjeru. 37 stupnjeva, 29 minuta i kut beta. Zato što on je jednak alfa. Možemo ispred napisati čak beta jednako je alfa. Dalje, znamo da u bilo kojem trapezu zbroj unutarnjih kutova uz krak je 180. Dakle, alfa plus delta je 180 stupnjeva. Što znači, ako me zanima delta, treba ćemo oduzeti 180 stupnjeva minus alfa, koji je 37 stupnjeva i 29 minuta. Ovo smo već radili u prethodnoj lekciji, kad sam govorio kako oduzivati stupnjeve i minute. Ako umanjitelj ima stupnjeve i minute, što onda činimo? Pretvaramo i prvi broj, znači umanjenik, u stupnjeve i minute. 180 stupnjeva je 179 stupnjeva i još jedan stupanj. Što činimo s tim jednim? Taj jedan stupanj možemo zamijeniti sa 60 minuta, jer stupanj ima 60 minuta. Minus 37 stupnjeva i 29 minuta. Evo ga. I sad ćemo lijepo oduzeti. Stupnjevi minus stupnjevi. 179 minus 37 je 142. 142 stupnja. A kad od 60 minuta oduzmemo 29 minuta, dobijemo točno 31 minutu. Izračunali smo i kut delta. Dakle, imamo betu, imamo i deltu. I što sad još? Trebamo li posebno računati gamu? Ne. U jednakokračnom trokutu delta i gama su jednaki. Dakle, gama je također 142 stupnja i 31 minuta. Evo ga. Kad pročitamo zadatak, uvijek bacimo pogled jesu li oznake sve u redu, da ne bude kao meni opet dva kružića. Minute imaju oznaku crtica. To je to. Riješen treći zadatak. A u četvrtom zadatku krećemo malo s konstrukcijama. Konstruirat ćemo trapez ABCD s osnovicom AB duljine 4 cm, a krakom BC duljine 25 mm. Koliko je to centimetara? To je 2,5 cm. Imamo kuteve. Alfa je 60 stupnjeva, beta je 45 stupnjeva. Svi podaci su tu. Možemo ih još jednom izvaditi. Duljina dužine AB je 4 cm. Udaljenost točaka B i C je 25 mm. Možda nam je zgodnije to prebaciti u centimetre. 2,5 cm. Kutovi. Alfa je 60 stupnjeva i beta je 45 stupnjeva. To su kutovi uz dulju osnovicu. Prvo moramo nacrtati skicu. Znači, trapez AB je neka 4 cm. BC je oko 25 cm, ali znamo i da je tu kut od 45 stupnjeva. Znači, znamo ovu duljinu, 4. Potom kut od 45 stupnjeva ćemo nacrtati. I ova dužina će biti duljine 2,5 cm. Potom znamo i kut alfa, koji je 60 stupnjeva.
60 stupnjeva i budući da znamo duljinu ove dužine, ako povučemo paralelu sa AB, mi ćemo dobiti i gornju osnovicu. I to je to. Mislim da je ovo redoslijed koji moramo računati. Znači, uvijek prvo skica. Dakle, što činimo? Prvo povlačimo jednu osnovicu. Trapez je uobičajeno da je dulja osnovica nacrtana dole, a kraća gore. Ali to tako ne mora biti. Čisto da znate, možete vi i ovako crtati trapez ako je vama zgodnije. Tu problema nema. Znači, kraća osnovica dole, a dulja gore. Pa krenimo. Prvo ćemo nacrtati jedan polupravac. Ovo će biti početni točka nama, to će biti vrh A. Uzet ćemo šestar, 4 cm. Ja ovdje lijepo to stavim tako da točno mogu izmjeriti 4 cm na ovom trokutu. Vi uzmite u šestar ta 4 cm, zabodite u vrh A i lijepo opišimo luk. Sjecište luka i ovog polupravca je vrh B. A sad moramo konstruirati kuteve. 60 stupnjeva je kut alfa, a 45 stupnjeva je kut beta. Prvo ćemo od 60 stupnjeva jer je to lakše. Napravimo luk. Samo malo. Evo ga. I sjecište luka i ovog polupravca zabodemo ponovo. Šestar, drugi luk i evo ga. Dobili smo kut od 60 stupnjeva, odnosno možemo reći da smo dobili drugi krak našeg kuta. Sad ćemo ga povući. Evo ga. Na ovom polupravcu će se nalaziti dužina AD. Idemo dalje. S ove strane moramo konstruirati kut od 45 stupnjeva. On traje malo dulje. Prvo, 60 stupnjeva. Znači, opišem luk, zabodem, šestar tu, to je 60. Međutim, 45 je manje od 60, pa ćemo odmah naći kut od 30 koji je simetrala. Pola, znači opišem tu luk i tu luk, što sam dobio? Sada, ako bismo spojili vrh B sa ovom, s ovim sjecištom, dobili bismo kut od 30 stupnjeva. Ne zanima me kut od 30, samo ću napraviti crticu na ovom luku da znam, da vidim oznaku. Kad bismo povukli tu drugi krak, to bi bilo 30 stupnjeva. Nećemo 30, tražimo 45. 45 je točno između 30 i 60 stupnjeva. Znači, sad tražim simetralu između ova dva, između ove dvije točke. Pogledajmo. Zabodem šestar u jednu, opišem, i u drugu, opišem, i kroz sjecište će prolaziti, njihovo sjecište će prolaziti tu, drugi krak našeg kuta od 45 stupnjeva. Evo ga. Ovo je kut od 45 stupnjeva. Tu je kut beta. Prvi krak, drugi krak. Vrh B. Što sad dalje znamo? Znamo duljinu dužine BC 2,5 cm. Obavezno uzmemo u šestar 2,5 cm. Evo ga. I opišemo iz vrha B luk. Evo ga. U sjecištu se nalazi vrh C. I sad je kraj prilično jednostavan. Treba nam samo još druga stranica, druga osnovica. Ona je paralelna sa ovom donjom stranicom. I sad ćemo samo povući paralelu. Za paralelu ili usporednicu trebaju nam dva trokuta. Evo ga. Namjestim, znači najdulju stranicu ovog trokuta, namjestim na osnovicu. Prislonim lijepo na pomoćni trokut i sad ovo lijepo lagano dignem. Evo ga, do tu. Povući ćemo paralelu. U točki u kojoj ona sjeće polupravac iz vrha A, evo ga, tu je vrh D. Dobili smo trapez A, B, C, D. Taj trapez ima sva ova navedena svojstva. Možemo provjeriti. Duljina stranica AB je 4 cm. Uzmite, nadam se da ste ovo radili skupa sa mnom, a ne samo gledali. Uzmite lijepo ravnolo i izmjerite.
Je li BC 2,5 cm? Kut beta je 45 stupnjeva i kut alfa je 60 stupnjeva. Sve smo riješili, konstruirali smo trapez i to je to. U petom zadatku ponovo ćemo konstruirati trapez. Ovog puta jednako kraćan. Konstruiraj jednako kraćni trapez s kraćom osnovicom duljine 2 cm, kutom uz tu osnovicu veličine 135 stupnjeva i dijagonalom duljine 3,5 cm. Idemo skicirati. Znači, naš trapez jednako kraćan ima dva kraka jednake duljine A, B, C, B. Poznat je kraća osnovica, znači C je poznata. Poznat je kut uz ovu osnovicu. Recimo, ako nazovemo ovaj kutev alfa, beta, gama, delta, imamo li potrebu sva ova četiri kuta nazivati različitim slovima? Čak nemamo, jer alfa i beta su jednaki, ali gama i delta su jednaki. Pa smo ova dva uz dulju osnovicu mogli nazvati alfa, a ova gornja dva sa beta. No, to je vaš izbor. Radite kako hoćete. Jer u jednakokračnom trapezu ova dva kuta su jednaka kao i ova dva gore. Ono što znamo su ovi gornji kutevi i dijagonale. U jednakokračnom trapezu dijagonale imaju jednaku duljinu. Znači, ovo bi bila dijagonala. Ovo je sad samo skica. E sad, meni se baš, nisam baš oduševljen time što mi je kut, što mi je C poznata ova stranica gore. Mogu li ja konstruirati naopako trapez? Nekako je svima nama lakše krenuti od toga da prvo nacrtamo najdonju stranicu, a ne najgornju. Pa on će mi biti naopako. Znači, ovdje će biti stranica C, a mogu ja nju nazvati ja, neka bude kraća. Ovdje je kut alfa i ovdje je kut alfa, koji iznose po 135 stupnjeva. B, B su katete. C je druga osnovica. Imamo dijagonalu. I pogledajmo sa što imamo. Imamo ovu stranicu. Imamo ovaj kut i duljinu ove stranice. Mislim da ćemo moći konstruirati ovaj, za početak, trokut. Pa ćemo se nekako snaći. Pa krenimo. Izvučit ćemo podatke. Duljina osnovice A je 2 cm, duljina dijagonale 3,5 cm i imamo, što imamo? Kut uz osnovicu kojeg smo nazvali alfa, 135 stupnjeva. Pa krenimo. Prvo crtamo polupravac. Imamo vrh A. Duljina osnovice, kraće, znači ove tu, će biti 2 cm. Uzmemo u šestar točno 2 cm i opišemo luk iz vrha A. Dobili smo novi vrh B. To je to. Evo, možemo i ovdje isto lijepo poslagati. A, B, C, D, složiti vrhove. Dalje, treba nam kut od 135 stupnjeva. I na jednoj i na drugoj strani. Konstruirat ćemo ga recimo s ove strane. 135. Koliko je to? 135 možemo dobiti na razne načine. Možemo ovako. On je točno prosjek između 90 i 180, jer je to 270 kroz 2 i to je 135 kroz 1, odnosno 135 stupnjeva. Tako ćemo ga konstruirati. Inače, ako vam nastavnici dozvole za kut od 135, možete i kutomjer. Ako vam to nastavnici dozvole. Prvo ćemo konstruirati 180 stupnjeva. Pa tu nemam što konstruirati. 180 stupnjeva je ispruženi kut. Znači, samo produžim s druge strane naš polupravac i dobijem pravac zapravo sada. I ovo je kut od 180 stupnjeva. Napravimo obavezno luk. Malo ću veći. Sad ćemo konstruirati kut od 90 stupnjeva. On je simetrala kuta od 180. Znači, uzmem malo više u trokut, opišem na jednu stranu, zabodem u drugu točku gdje je luk sjekao naš pravac i dobijem. Opišem drugi luk. Sjecište je točka kroz koju će prolaziti simetrala kuta od 180 stupnjeva, to je 90. Sad mi ne treba cijeli kut od 90, nego samo
oznaka na ovom osnovnom luku. Zašto? Sad ćemo tražiti simetralu između 90 i 180. Znači, odavde kreće kut. Ovo bi bio 90, 180. Znači, simetralu ovog kuta. Zapravo, između ova dva kuta. Uzmem u šestar, opišem na jednu stranu, na drugu i dobio sam točku, sjecište, kroz koju će prolaziti drugi krak kuta od 135 stupnjeva. Evo ga. To je to. 135 stupnjeva je tu i što sad činim? Taj isti kut mogu konstruirati i sa ove druge strane. Pogledajte kako. Sad ne moram sve ponovo činiti isto, nego samo prenesem ovaj luk osnovni, da vidimo. Moram točno uzeti u šestar. Evo ga, prenijeću luk. Isti taj luk prenosim. I što sada činim? Evo, šestar mi se razbiva, ali nema veze. Namislit ćemo mi njega. Što sad činim? Sad mjerim. Znači, kod vrha, ovo je bio osnovni luk. Gledam kolika udaljenost od ove točke do ove. To će biti 135 stupnjeva. Luk koji odgovara kutu od 135. Za vrh B, ovo je početna, i sad ću tu opisati naš drugi luk. I evo ga. Jesam li sve precizno? Mislim da jesam. Evo ga. Tu će biti kut od 135 stupnjeva. Povući ću pravac iz vrha B. Evo ga. Dakle, dobili smo tu kut od 135 i tu je kut od 135 stupnjeva. Što sad činimo? Znamo dijagonale. Duljina dijagonala u jednakokračnom trapezu su jednake. Koliko? 3,5 cm. Uzet ću duljinu od 3,5 cm u šestar. Evo ga. Opisati. I s jedne strane, znači, sad ćemo nacrtati, evo, možemo ovu dijagonalu. Znači, iz vrha B zabadam šestar i opisujem tu je. Isto tako iz vrha A. Tu je. Ove dvije točke su preostala dva vrha našeg trapeza. I kad ih spojimo, mi ćemo dobiti drugu osnovicu. Evo ga. Imamo trapez. Vrh A, vrh B, vrh C i vrh D. Tu je naš trapez. Da vidimo je li odgovara svemu onom što smo bili zadani. Kraća osnovica mora imati duljinu 2 cm. To je ova dužina AB. Malo ćemo je podebljati. Dužina AB zaista ima duljinu 2 cm. Dalje, kut uz tu osnovicu je veličine 135 stupnjeva. To je ovaj kut i ovaj kut. Dijagonale imaju duljinu 3,5 cm. Zaista možemo ih nacrtati i izmjeriti i meni je zaista duljina dijagonale 3,5 cm. Kako ova, tako bi trebala biti i ova druga. Tako je. I vidimo da smo dobili trapez jer su usporedne ove dvije stranice. I to je to. Riješili smo i peti zadatak. A sada konstrukcija deltoida, šesti zadatak. Konstruiraj deltoid ABCD, ako je zadana. Duljina dužina AB 3 cm, susjedne BC 2 cm i AC je 4 cm. Zatim deltoidu upiši kružnicu. Da vidimo, deltoid nekako najjednostavnije je prvo skica obavezno. Nacrtati ovako. To je skica. A, B, C, D. Kod deltoida znamo da se dijagonale sjeku pod pravim kutom od 90 stupnjeva. Što je poznato? AB je 3 cm, BC je 2 i poznata je još dijagonala AC 4 cm. AC 4. Kako ćemo krenuti? Tako da konstruiramo ovaj trokut. ABC.
no treba li nam on baš ovako stajati? Možemo li mi njega konstruirati tako da ga zarotiramo? Možemo mi ovako, ali možda je zgodnije da ga, da ovaj deltoid zarotiramo ovako. Tako da imamo C, A, B, i D. Zašto? Zato što sada lijepo imamo jednu dužinu koju ćemo postaviti horizontalno, a nama je tako najlakše. Dužina AC ima duljinu 4 cm, AB je 3 i BC je 2 i sad ćemo to lako konstruirati. Dakle, prvo nacrtam dužinu AC duljine 4 cm. Prvo zapravo crtam polupravac. Imamo vrh C. Uzmemo u šestar 4 cm. Znači, meni je to, evo ga, to je to. Uzmem toliko u šestar i lijepo opišem luk. I dobio sam vrh A. Udaljenost od C do B je 2 cm. Uzimam u šestar 2 cm i opisujem luk, jer znam da će se na 2 cm od vrha C nalaziti točka B. Opišem luk i znam da je na ovom luku negdje B. AB je 3 cm. Znači, na udaljenosti 3 cm od vrha A uzimam gdje se nalazi vrh B. Znači, opet opisujem luk i evo ga. Tu je sjecište i ovdje je vrh B. I sad lijepo, spojim ta tri vrha i dobijem trokut. Taj trokut zapravo predstavlja samo pola našeg deltoida. Što sad? Jesmo li mogli mi ovo malo i u jednom koraku sve napraviti, ovo što ću sad u dva? Gledajte o čemu se radi. Ja sam konstruirao samo ovu gornju polovicu deltoida. Donja polovica je posve simetrična gornjoj. Mogli smo odmah konstruirati i donju. Pa, ali sad ću vam ja pokazati što ako nismo. Znači, opet uzmem duljinu dužine AB i opišem s donje strane i duljinu dužine BC i opišem s donje strane i tu se nalazi naš vrh D. Evo ga. I sad lijepo imamo deltoid cijeli. Mogli smo to odmah napraviti, paralelno raditi i gornju i donju polovicu našeg deltoida. Evo ga. To je to. Deltoid je konstruiran. Možemo provjeriti je li ovo deltoid. Kako? Dijagonale bi se trebale sjeći pod pravim kutom. Je li ovdje pravi kut? Je. Evo ga, deltoid je tu. E sad mu treba upisati kružnicu. Pazimo, kod paralelograma sam rekao da ako možemo upisati ili opisati kružnicu, ona će biti u sjecištu dijagonala. Međutim, zato što se dijagonale raspolavljaju, ispravno bi bilo svaki put tražiti simetralu kuta kad se upisuje kružnica. Znači, trebamo vidjeti sjeku li se simetrale ova četiri kuta u jednoj točki. Ako se simetrale sva četiri kuta sjeku u jednoj točki, tada je ta točka središte upisane kružnice. Pa idemo provjeriti. Ono što je lako je da već vrh A, kod vrha A i kod vrha C, ova dva kuta, imamo njihove simetrale. To je ova dijagonala, jer ona dijeli kuteve na dva jednaka dijela. Međutim, kod vrha B i D, ova dijagonala ne dijeli kut u dva jednaka dijela. Možemo uočiti da ovaj desni malo veći kut od ovog lijevog. Pa ćemo mi sada napraviti simetralu kuta. Možemo recimo simetralu kod vrha D. Znači, opišem luk. Čak i ne moram cijeli luk, ali evo napravit ću radi vas da vam bude lakše. I sada simetrala je, znači sad zabodem u sjecište luka s jednom stranicom i opišem. I u sjecište luka sa drugom stranicom opišem i kroz ovu točku će prolaziti simetrala našeg kuta kod vrha D. Evo, nacrtat ću je isprekidano.
Kod vrha B, ta simetrala vidimo da je simetrično s obzirom na pravac kroz AC. Gornja polovica deltoida je jednaka donjoj. Zapravo, iz vrha B simetrala bi prolazila ponovo kroz točku sjecišta AC i ove simetrale. To je ova ovdje točka. Vidimo, simetrala ovog kuta sjeće simetralu kuta kod vrha A u ovoj točki. I ta točka će biti naše sjecište, naše središte, naše upisane kružnice. E sad, moramo, ako upisujemo kružnicu, ta kružnica mora dodirivati sve četiri stranice našeg deltoida. Znači da je polumjer kružnice okomit na tu stranicu, pa ćemo povući okomice na stranice. Zapravo je čak dovoljno samo jednu. Evo, ovako ćemo napraviti. Znači, na ovu stranicu ćemo povući okomicu. Evo ga. Okomica je tu. Ta okomica predstavlja polumjer naše kružnice. I sada, to je središte kružnice, imamo polumjer i opisat ćemo lijepo kružnicu. Naravno, moramo biti vrlo, vrlo precizni, jer ta naša kružnica mora dodirivati sve četiri stranice deltoida. Nama na ploči to ovdje, ako ispadne, super. Ako je možda malo pomaknuto, nadam se da mi nećete zamjeriti. Evo ga. Mi smo dobili kružnicu. Pogledajmo. Ta kružnica bi trebala dodirivati sve četiri stranice. I malo mi se pomakao šestar, pa ovdje imamo mali razmak, ali to je zapravo princip kako se traži središte kružnice koju upisujemo u deltoid. I to je to. Evo ga, šesti zadatak je gotov. A sada opseg. Što je opseg? Opseg je jednostavno zbroj duljina svih stranica. U trapezu moramo zbrojiti četiri stranice. Izračunaj opseg jednako kraćnog trapeza, znači A, B, C, B. Duljina kraka B je 6 cm. Dalje, duljina osnovice C, to je ove kraće, 5 cm. I imamo kut alfa, kut A, B, između A i B je 60 stupnjeva. Možemo ga nazvati alfa. Ako je jednako kraćni trapez, tada kutovi uz osnovicu isto su jednaki. 60 stupnjeva, zato smo ih označili istim slovom. Opseg. Opseg je, imamo stranicu A, imamo 2 puta B i imamo C. I koliko vidim, imamo i B i C i još kad bismo imali A, lako bismo izračunali opseg. Kako ćemo saznati A? Mi ovdje imamo kut od 60 stupnjeva. Pa što ćemo s tim? Ne znam što ćemo, ali idemo nešto pokušati napraviti. Spustimo okomicu na osnovicu A iz suprotnih vrhova. Jedna, druga. Evo, recimo, nek su ovo točke, ako su ovo vrhovi A, B, C, D, imamo točke E i F. Sad pogledajmo ovu dužinu A, koja je, malo ću ispod nacrtati, koja se sastoji od tri dijela AE, EF i treće dužine FB. Budući da smo povukli okomice, možemo vidjeti da je DC i EF jednako, odnosno 5 cm su im duljine. Još nam preostaju ove ovdje duljine, FB. Pogledamo. Idemo izvući ovaj desni trokut sa strane. Kut alfa je 60 stupnjeva. Što znamo? Da je krak B jednak 6 cm. A nas zanima ova ovdje dužina. Mi je možemo nazvati sa x. Što ćemo? Kako ćemo saznati koliki je x? Ovo ovdje je pravi kut. Pogledajmo. Zamislimo da nadopunimo ovaj trokut s lijeve strane s istim takvim trokutom. Kao da ga preslikamo na drugu stranu. Da ovdje opet bude x. Tada i ovdje kut 60 stupnjeva. A recite mi koliki je onda ovaj gornji kut? Zbroj kuteva u trokutu je 180 stupnjeva. Tu je 60 i tu je 60, to je 120. Znači da je i ovdje 60 stupnjeva. Što će nam to? Ako zbroj kuteva u trokutu 180, odnosno u našem slučaju
Ako svaki kut ima po 60 stupnjeva, ako su svi kutevi jednaki, onda su i sve stranice jednake duljine. Znači da imamo jednako straničan trokut. Odnosno, ako ovdje B je 6 cm, znali smo da je i ovdje 6 cm, ali znači da je i ova dužina ima duljinu 6 cm. A koliki je onda x? Budući da ovdje imamo 2x-a u 6, koliki je onda 1x? Kad sve podijelimo s 2, x je 3 cm. Sad ćemo, kad znamo x, lako izračunati duljinu stranice a. A jednako je. Imamo x plus c plus x. Da vidimo zašto. Tu je x. Ovaj dio odgovara po duljini ovoj kraćoj osnovici. I imamo tu još jedan x. I to je to. Uvrstimo. 3 cm plus c je 5 i plus 3. I duljina stranice a je 11 cm. I sad znamo sve što nam treba. Možemo sve ove međukorake koje smo izračunali zakružiti. Sve što nam treba za opseg. Opseg je A koji je 11 cm plus 2 puta B, znači 2 puta 6 i plus C koji je 5 cm. Hoćemo li ovo na pamet? Množenje ima prednost. 2 puta 6 je 12 i 11 je 23 i 5 je 28 cm. Mi smo time izračunali opseg našeg jednakokraćnog trapeza. U osmom zadatku ćemo se upoznati s površinom trapeza. Kako je izračunati? Pokazat ću vam na dva načina izvod formule. A potom ćemo izračunati površinu trapeza kojem su duljine osnovica 7 cm i 3 cm i duljina visine 7/4 cm. Pa idemo izvući podatke. A i C su osnovice. Dulje označimo sa 7 cm, kraća C 3 cm i imamo visinu trapeza 7/4 cm. Znači, mi ovdje već imamo neku gotovu skicu da vam bude lakše. Zanemarimo ovaj dio. Vidimo trapez A, B, C, D. Mi znamo izračunati površinu trokuta. Površina trokuta, ako imam stranicu A, i visinu na je a puta visina na a kroz 2. E sad pogledajte. Zamislimo da smo u trapezu, što je ovo, ovo je srednjica EF, da smo otklinili ovaj gornji trokut, DCF, i preselili ga tu. Znači, samo smo ga tu preselili. Dobili smo trokut AGD koji ima istu površinu kao naš početni trapez. Površina trokuta je duljina ove stranice, ali pazimo, vratimo se na trapez. Duljina stranice AB označena je sa A, a DC sa C. Mi sad imamo novi trokut čija je duljina stranice A plus ovo. A ova duljina je jednaka ovoj. Znači, duljina ove stranice je A plus C. Visina trapeza je okomica spuštena na tu osnovicu. Zapravo sad govorimo o visini trokuta, je li tako? Znači, iz suprotnog vrha spustimo okomicu, pa bi površina ovog trokuta bila duljina stranice, koja je A plus C, puta visina kroz 2. I ovo je formula za površinu trapeza. S tim što se ona češće piše ovako. A plus C kroz 2 puta visina. A što je A plus C kroz 2? Znači, ako se vratimo na početni trapez i ovo zanemarimo, A i C su duljine osnovica. Kad ih zbrojimo, podijelimo s 2, izračunamo prosječnu vrijednost, a to je duljina naše srednjice S. Pa možemo reći da je površina S puta V. Inače, ovo je formula koju ćemo uglavnom koristiti. Ako vam ovaj dokaz nije jasan, izvod, napravit ćemo novi. Evo trapez. A, B, C, D. Pogledajmo. Mi znamo površinu pravokutnika da je duljina jedne stranice puta druge. Zamislimo da imamo srednicu i da smo sada povukli okomice na osnovicu kroz ove točke koja su polovišta krakova. Jer srednica prolazi polovištem, znači točka koja je točna na pola. I pogledajmo ovo. Ovaj tu komad trokuta. Možemo odrezati i zalijepiti točno tu. I dobijemo ovo. Ovaj trokut također izrežemo i zalijepimo tu.
što dobijemo? Pravokutnik. Čija je duljina jedne stranice? Nije ni A, jer A je preveliko, nije ni C koji je premalo, nego točno S. A ova stranica tog pravokutnika zapravo predstavlja visinu našeg trapeza. Pa je površina S puta V. A što je S? A plus C kroz 2. Znači prosječna, S je duljina naše srednjice, ona je prosječna duljina A i C. Evo ga. Izveli smo formulu na dva načina i sad idemo iskoristiti da bismo izračunali površinu. Dakle, površina jednako je A plus C. Treba li ovdje zagrada i treba li ovdje zagrada? A plus C ovdje zaista treba biti u zagradi. Međutim, već ovdje ne treba biti, pa ćemo je napisati ovako. A plus C kroz 2 puta V. Idemo sve uvrstiti. A je 7 plus 3 koji je C kroz 2 i puta V što je visina. 7 četvrtina. Bitno je da su sve veličine u istoj mjernoj jedinici u centimetrima, pa će površina biti izražena u centimetrima kvadratnim. 7 plus 3 je 10. Kroz 2 je 5. 5 puta 7 četvrtina, možemo ovdje nadopisati 1 i koliko dobijemo? 5 puta 7 je 35 i to pišemo u brojnik, kroz 4 centimetara kvadratnih. Naravno da rezultat možemo zapisati i u decimalnom obliku. Ako podijelimo 35 sa 4, koliko ćemo dobiti? 8, to ćete napraviti sami, 8,75 centimetara kvadratnih. Evo, uvjerite se u to sami. I zadnji zadatak. Površina trapeza je 19,6 centimetara kvadratnih. Sad imamo površinu. Njegova kraća osnovica je dugačka 43 mm, a duljina visine je 2,8 cm. Pitanje je da izračunamo duljinu druge osnovice. Pa krenimo. Izvučemo podatke. Imamo površinu trapeza 19,6 cm kvadratnih. Kraća osnovica nju ćemo nazvati sa C. Možemo uvijek imati skicu trapeza. A, B, C, D. Kraća osnovica C je dugačka 43 mm. Hoćemo mi to sve prebaciti u centimetre? Mogli bismo. 4,3 cm. Visina trapeza je 2,8 cm. Što je visina? Visina je udaljenost između dviju osnovica. Možemo povući iz ovog vrha okomicu na A i tu je visina na A. Naravno, ona može biti bilo gdje. Ona je okomita i na jednu i na drugu stranicu, jer zapravo i A i C su međusobno usporedne. Pitanje je duljina druge osnovice, A. Imamo izraz za površinu trapeza. Znamo da je to A plus C kroz 2 puta visina. Zadatak možemo riješiti tako da prvo uvrstimo sve što znamo, a to je površina je 19,6 cm kvadratnih. Jednako je A, nepoznat, plus C, 4,3 cm. Kroz 2 i puta visina koja je 2,8. Što sad možemo napraviti? Pa možemo mi ovo riješiti zadatak kako god hoćemo. Jedan od načina je da sve, recimo, pomnožimo sa 2. Da se riješimo nazivnika. S tim što ovdje moramo biti vrlo pažljivi. Lijevu stranu množimo sa 2 i dobijemo 39,2. Zašto sam rekao da moramo biti pažljivi? Zato što ako desnu stranu množim s 2, ovdje nije plus da posebno množim ovaj dio i ovaj. To je puta, pa je to sve jedna cjelina. I kad množim s 2, 2 i 2 se krate i ostane ovo. A plus 4,3 puta 2,8. Ispravite moju grešku. Ja sam napisao, dobro sam objasnio, ali 2,8 množi cijeli ovaj izraz, znači A plus 4,3 moraju biti u zagradi. Evo ga. I sad na koji način saznati A? Možemo na razne načine. Jedan od načina je znači da pomnožimo 2,8 sa prvim i sa drugim članom. 39,2 je 2,8A plus, sad ćemo malo množiti, 2,8 puta 4,3. Prisjetimo se množenja, bez kalkulatora idemo.
4 puta 8 je 32. Pišem 2, pamtim 3. 4 puta 2 je 8 i onih 3 je 11. 3 puta 8 je 24. Pišem 4, pamtim 2. 3 puta 2 je 6 i onih 2 su 8. Zbrojimo. 4, 8 i 2 su 10, pišem 0, pamtim 1. I ovaj 1 su 2, 1. Naši faktori su ukupno imali 2 decimalna mjesta. 8 i 3 su bile znamenke koje su nalazile desno od decimalne točke. Pa zato i rješenje mora imati 2 decimalna mjesta. 12,04. Što sad? Nepoznanice na jednu, ostalo na drugu. Moje ni može nepoznanice ostati desno, a 12,04 može otići lijevo. 39,2 minus 12,04 je 2,8a. Ovo je jedan od načina računanja. I sad trebamo oduzeti ova dva broja. Ovaj dio s oduzimanjem napravite sami. Ja ću vam samo reći rezultat. 27,16 je 2,8 puta a. 2,8 puta je 27,16. Kako dobiti a? Tako da 27,16 podijelimo sa 2,8. Ovo je samo jedan od načina računanja ovoga. Vi ste mogli na bilo koji drugi način. I sad preostaje dijeljenje. Naravno da dijelitelj ne smije imati decimalna mjesta, pa pomičemo točku i dijelimo. 271,6 sa 28. Krenimo. 27 dijeljeno 28 ne može. Pa kažemo 271 dijeljeno 28. Pa to je skoro 10. Jer 280 dijeljeno 28 bi bilo 10. Pa imamo 9. E sad ovo vjerojatno ste zaboravili. Kako se sad provjerava? 9 puta 8 je 72. Do 1 ne može, pa kažem 72 do 81 je 9 i pamtim 8. 9 puta 2 je 18 i 8 su 26, do 27 je 1. Spuštam 6 koji se nalazi desno od decimalne točke, zato stavljam tu decimalnu točku u rješenju. 140 dijeljeno 28 bi bilo 5. Ovo bi moglo biti negdje oko 7. 7 puta 8 je 56. Do 56 je 0. Pamtim 5 jer sam rekao do 56. 7 puta 2 je 14 i 5 su 19. Do 19, 0. To je to. Dobili smo duljinu stranice, odnosno osnovice A. 9,7 cm. Evo ga. To je to. Riješili smo i 9. zadatak. Hvala što ste gledali ovu nastavnu jedinicu. Slijedi još samo jedna, a to je priprema za zadnji ispit znanja.